Stjepana Kožula, inače člana našega društva i večerašnjega predstavljača. Dobro došli. Ovo je 16. obnovljena književna večer četvrtkom na kojoj predstavljamo dakle knjigu Tragom turopoljske povijesti koja je objavljena prošle godine u Velikoj Gorici u studenom 2014. Profesor doktor Danas Alojz Jendrih je već nastupio ove godine na našoj ovoj večeri, pa ga neću posebno predstavljati, ali monsignor doktor Danas Stjepan Kožul večeras nastupa prvi put, pa premda ga vjerujem svi poznate, dopustite mi reći nekoliko riječi o njemu. O monsignoru doktoru Kožulu mogao bi govoriti cijelu večer, jer sam o njemu napisao knjigu, možda neko i umjetnost knjige, to je 2006. godine izišlo iz tiska. Pa se, evo, ste činjenice ograničen samo na najosnovnije. Doktor Kožul je poznati naš crkveni i društveni djelatnik. Prije svega član je prvoosnovnog kaptola Zagrebačkoga, dakle kanonik Zagrebački, koji je prije te službe bio dugogodišnji propovjednik u Zagrebačkoj prvostolnici, pa ga je hrvatska javnost zapamtila vjerojatno najviše o tome. Sada je također već dugogodišnji predsjednik društva za povjesnicu Zagrebačke nadbiskupije Tkalčić, unutar kojega radi kao marljivi povjesničar i istraživač, pa je tako hrvatskoj javnosti darovao mnoge povjesničke radove i knjige. One su uglavnom do tog vremena sve u povijesti i u ovoj knjizi. Naravno, član je i našega svetojeronimskog društva i smijem to reći njegov dobrotvor. Evo, neka to bude dovoljno, pa sada molim monsignora doktora Kožula da nam kaže što nam je pripremio za ovu večer. Poštovani, hvala Stjepanu i svima pozdrav. Dr. Alojz Jembrih redovit je profesor u trajnom zvanju na hrvatskim studijima Sveučilišta u Zagrebu u odjelu kuratologije. Objavio 10 knjiga kao i brojne radove, pripremio pretiske više od 50 knjiga i napisao predgovore. Njegove su teme područje hrvatske književnosti i jezika, leksikografije, dijalektologije, hrvatske kulture, školstva, povijesti slavistike i hrvatske kajkavske književnosti. Među ostalim član je Društva hrvatskih književnika, član Kajkavijane, Matice Hrvatske, dakako i ovog društva, kao i Društva Tkalčić. I ovog četvrtka ovdje je blagdan knjige, predstavljamo njegovu knjigu Tragom turopoljske povijesti, kako je Stjepan istakao u nakladi Pučkog otvorenog učilišta Velike Gorice, izašla prošle godine, na 254 stranice. Sam autor u uvodu duhovito primjećuje pa što se još može reći o Turopolju s povijesnog motrišta nakon radova Emilija Lašovskog. Pa ipak može. Ovdje je sabrano 11 njegovih radova u knjigu Zbornik kojima je poveznica ukorijenjenost u povijest Turopolja od 16. do 18. stoljeća. Dakle, u vrijeme borbe za goli opstanak u drugoj polovici 16. stoljeća i tijekom 17. stoljeća u borbi za biti i učvrstiti svoj kulturni i vjerski identitet, pa do 18. stoljeća obnove Hrvatske na svim područjima. Tako nam i ova knjiga govori o zaslužnim, svjestovnim i crkvenim osobama koje su rođene u Turopolju ili su svojim djelovanjem vezane uz Turopolje, a koje su poznate po svom kulturnom i književnom stvaralaštvu. Sadržaj knjige slijedit ćemo po temama, odnosno po radovima. U prvom poglavlju autor nas prisjeća da je prva kajkavska knjiga tiskana u Nedelišću 1574. godine, što ne znači da se kajkavskim jezikom nije pisalo i ranije. Dapače, autor drži da bi donju granicu kajkavštine u knjizi trebalo pomaknuti jedno stoljeće unatrag, to jest u 15. ili čak u 14. stoljeće. Zbog toga nam radom u ovoj knjizi otkriva dosad najstariji kajkavski tekst napisan 53 godine prije nego je tiskana prva kajkavska knjiga. To je prozvani Čunčićev list, napisan 1521. godine,
u kuriji plemičke obitelje Čunčić u selu Kuće, danas Župa u Bukovini. To je do sad najstariji pronađeni kajkavski tekst u Turopolju, a riječ je o kupnji prava na slobodnu ispašu sklopljenom između Pavla Petretića i Jurija Pogledića, dok je Stjepan Čunčić pisac isprave. To pokazuje da je kajkavski jezik bio funkcionalan jezik u pravnim poslovima. Zbog toga autor predlaže da se u proučavanju razvoja hrvatskog kajkavskog književnog jezika za početnu prvu fazu treba uzeti upravo ovaj Čunčićev list iz 1521. godine pa do 1670. godine. To je prva faza, prvo razdoblje u kojemu se norma kajkavskog književnog jezika učvršćuje bez gramatike i riječnika. Druga faza od 1670. do 1779. godine, dakle od Habdelićevog riječnika do rukopisne gramatike Ivana Vitkovića, kada su tiskani riječnici Belostenčev i Jambrešićev, kao i prva hrvatska aritmetika Mihajla Šiloboda Bolšića. Treća faza je od 1779. do 1835. godine, kada se javljaju kajkavske tiskane gramatike i od Sint Martonija i Korninga, te od Josipa Ernesta Matijevića, Josipa Đurkovečkog, Ignacija Kristijanovića, koje su nam susretali u svojim istraživanjima kao župnike Matijevića u Garešnici, Đurkovečkoj kao kapelana i upravitelja u Rači, te župnika u Samarici u Moslovačkoj gori i Kristijanovića kao župnika u kapeli u Bilogori ponad Bjelovara, od koga ga je nadbiskup Pauli promakao u Zagreb za kanonika, vjerojatno upravo zbog književnog rada. U drugom radu ili poglavlju autor govori o veoma zanimljivom Bartolu Jurjeviću od Male Vlahe, vezanom uz taj turopoljski posjet, poznatom latinskom piscu diljem Europe, a čije se prezime krivo pisalo Đurđević, dok bi u buduće trebalo pisati ispravno Jurjević. On je inače bio štićenik ostrogonskog nadbiskupa Ladislava Salkaja, kojega naziva svojim dobročiniteljem i koji ga je školovao. Pratio je nadbiskupa i u poznatoj Mohačkoj bitci 1526. godine, kada je poginuo kralj Ludovik i nadbiskup Salkaj, a Jurjević je dopao u tursko zarobljeništvo gdje je proveo 13 godina u raznim mjestima po Turskom carstvu u Europi i Maloj Aziji. Na povratku iz Perzijskog rata 1539. godine uspio se osloboditi iz Armenije bijegom. Bio je potom u Damasku i na hodočašću u Svetoj zemlji, poslije hodočastio je po Europi i putovao u poznato španjolsko svetište Svetog Jakova starijeg apostola u Santiago de Compostelu, bio je u Nizozemskoj gdje je izdao knjižicu o običajima Turaka, potom je izdao opis svoje sudbine i patnja kršćanskih zarobljenika po Turcima, u opisima uz latinske daje i hrvatsko značenje riječi. Djela su mu tiskana u brojnim gradovima Europe. Vrlo je zanimljiv i poučan Jurjevićev kritički osvrt na način ratovanja evropskih vojski protiv Turaka. Govori otvoreno i kritički o ponašanju dvorova i pojedinih staleža, ukazuje na podizanje pobuna i na niz bolnih rana ondašnjeg društva, pa i crkve, prestiž, interesi i slično. Sve su to velike pukotine bile, a koje su se susretala s upornošću, slobom i snažnom disciplinom s druge turske strane. U trećem poglavlju nalazimo autorov prikaz o Isusovcu Andriji Blaškoviću i njegovu djelu u svjetlu novih promišljanja. Blašković zaslužuje biti zapamćen u hrvatskom latinitetu, povijesti i kulturi, a pripada mu mjesto i među prvacima isusovačke historiografije. Detaljno je prikazan i ispravljen njegov životni put od rođenja 1727. godine u povijesnom biskupskom Ivaniću, nipošto Ivanić gradu koji dobiva neko značenje
tek kasnije po vojsci župi od početka 19. stoljeća, a tek u 20. stoljeću nisu više župnici promaknuti, unaprijeđeni u drevni biskupski Ivanić, nego ostaje Ivanić gradu. Dakle, Vlašković vrata Ivaničenzis odnosi se na drevni biskupski Ivanić s kontinuitetom od osnutka mjesta po biskupu Stjepanu II. U 13. stoljeću i svetište i župu vozili su biskupijski svećenici do prejmeka 936. iza smrti župnika i dekana nagle buntaka, pa je onda nadbiskup Jutr Stepinac dao da župu Ivaničku dalje vode Franjevci nazočni, s time da oni preuzmu i čuntiće neke župe na Banovini. Dakle, Isusovac Vlašković djelovao je kao profesor u Varaždinu, Požegi i Zagrebu sve do žalosnog ukinuća družbe Isusove 1773. godine pod utjecajem politike burgonskih kraljevskih dvorova. Zagrebački biskup Josip Galjuh preuzeo je skrb i upravljanje bivšim isusovačkim gimnazijama u Požegi, Varaždinu i Zagrebu, a što je povjerio dužnost kanoniku i naslovnom biskupu Josipu Vernaku. Biskupu Galjuhu prijavilo se 1776. godine 37 bivših Isusovaca, među kojima je Vlašković, kojemu je biskup povjerio upravu crkve Svete Katarine na Gornjem gradu i vođenje Marijine kongregacije. Umro je nasilnom smrću 30. na 31. ožujak 1796. godine, kada je bio i opljačkan, nestali su i neki njegovi rukopisi i numizmatička zbirka. Vlašković je pisao povijesne, arheološke i numizmatičke rasprave koje su tiskane za njegova života u tri izdanja, a što se tiče Turopolja, pisao je stručno o Šitarijevo, odnosno o rimskoj andautoniji, temeljeno na antičkim piscima i na arheološkim nalazima. U četvrtom poglavlju imamo prikaz o Istraninu Stipanu konzulu, rođenom u Buzetu 1521. godine, čije se ime veže uz razdoblje protestantizma, a za nas je prikaz vezan uz hrvatske tiskane knjige u najstarijoj tiskari u egzilu u Uraku od 561. do 1565. godine u Wittenbergu. Bio je svećeni glagoljaš, pristao je uz Lutorovu reformaciju, napustio župu, te polazi u Sloveniju, a iz njom Njemačku. Vezao se u Slovenca Primoža Trubara, koji mu je dva puta u životu pritekao u pomoć. O Božiću 1557. godine primio se konzul prevođenja Trubarova slovenskog novog zavjeta na hrvatski jezik. Taj prijevod odnio je konzul u Ljubljanu, gdje je susreo Antuna Dalmatina, pa je bilo zaključeno da se novi zavjet konzulov treba tiskati na glagoljici i ćirilici, što je ostvareno 1562. i 63. godine. Svakako nama je zanimljiv i konzulov put koji je potanko opisan, a bio je motiviran proširenjem tiskanog novog zavjeta. Išao je od Uraka preko Ulma i Augsburga, te su došli 3. prosinca 562. u Salzburg. Putovali su jašući na konjima kroz Austriju pa kroz Sloveniju, da bi do Božića došli u Istru, pa na otok Cres, onda opet u Sloveniju i preko Metlike su došli 13. siječnja do Jaske u Petrovinu i Volavije Nikoli Dorotiću, a odavde u Turopolje, najprije u Malu Mlaku Ivanu Berislaviću, a podvečer hrvatskom banu Petru II. Erdediju u njegovu rezidenciju dvorac Kaštel Želin, koji su Erdedi dobili u posjed do 1504. godine. Kod njega se je zadržao dva dana, te krenuo u Brezovicu, potom Erdedijev dvorac u Jasku i dalje prema Metliki Grgoru Vlakoviću, pa u Ljubljanu, Kranj i natrag u Njemačku, kamo se vratio u Urah 3. ožujka 563. godine. Dakle, boravio je u Turopolju, Maloj Mlaki i Želinu, te u Jaski Petrovini. Bilo je to vrijeme kada su je već po ovim prostorima Zagrebačke nadbiskupije, danas nadbiskupije, nadošli novi stanovnici, potisnuti od Osmanlija sa svojim svećenicima glagoljašima, Ivan Petar Erdedi,
Petar drugi Erdedi naseljavao ih je na svoje posjede, a htio je uzeti nešto i knjiga Novog Zavjeta da ih podijeli među priprosti i neuki kler, za koji reče da ponekad ne zna ispravno ni molitve. Peto poglavlje govori o poznatom zagrebačkom kanoniku Šimunu Judi Židiću, rodom iz Laduča, Župa Brdovec, ali je djelovao 2 godine u Turopolju kao župnik Svetog Jurija u Starim Čičama, danas Vukovina, a dalje kao kanonik u Zagrebu. Bio je arhiđakom prostranog katedralnog arhiđakonata od 694. do 1698. godine. Nadasve su zanimljivi njegovi zapisnici kanonskih pohoda pojedinim župama iz 1695. 6. i 7. Obišao je opisao župe u Turopolju, također budući da su te župe s onu stranu Save pripadale u to vrijeme u katedralni arhidžakonat, sve dok ih biskup Ivan Paksin je u kolovozu 1771. godine odijelio u posebni turopoljski arhidžakonat i postavio turopoljca Blaža Dumbovića iz Lekenika rodom za prvog arhidžakona turopoljskog. Židić je opisan vezano uz naš hrvatski kolegi u Beču, u kojemu je još kao student bio kurator, a potom je kao novi zagrebački kanonik bio rektor hrvatskog kolegija od veljače 1683. do konca svibnja 1684. godine. Spominje se i kao veliki dobrotvor kolegija. No Židićevo vrijeme rektorske službe poklopilo se s drugom turskom opsadom Beča 1683. godine i velikom pobjedom nad Turcima, što je on kao očevidac opisao. Tada počinje i veliki oslobodilački rat u našim krajevima, oslobođenje Slavonije, Banovine i Like, kada se s mirom u Srijemskim Karlovcima 1699. godine granica između Habsburškog i Otomanskog carstva postavlja na Unu i Savu, te će tako ostati do danas, a zagrebačka biskupija zauvijek je izgubila svoja velika srednjovjekovna područja, čitave dekanate uz rijeku Sanu, Unu i Vrbas. Dakle, područje današnje čitave Banja Luške biskupije, koje se zvalo ono jedno razdoblje Turska Hrvatska. Šesto poglavlje knjige donosi opis o nastanku Hrvatskog kolegija u Beču, koji je bio vlasništvo zagrebačkog kaptola od utemeljenja 1624. godine do ukinuća odredbom cara Josipa II. 1784. U njemu je boravilo uvijek po 20 pitomaca, kaptol je ondje postavljao za rektore tek imenovane zagrebačke kanonike, slično kao i u Hrvatskom zavodu u Bolonji, vlasništvu kaptola. Autor ovdje posebice obrađuje dvojicu rektora Hrvatskog kolegija u Beču, Franju Novačića, koji je vršio službu rektora od svibnja 1701. do srpnja 1702. te Blaža Dumbovića, koji je tu službu vršio od 1761. do 1763. godine. Novačić je rodom iz Turopolja, filozofiju je završio u Beču, teologiju u Rimu, bio je rektor u Beču i Bolonji, od 704. vrši službe u kaptolu do smrti 1727. godine, bio je vrlo učen u filozofiji, teologiji te izvrstan pjevač. Dakle, to je još vrijeme mahom ljudi, a da kako i svećenici mladi umiru, između 30. pa negdje 50. godine. 60. i tako, to su već bili starci. Blaž Dumbović rodom je iz Lekenika, prisegao je za kolegiju u Beču kao student 9. listopada 742. za njega je jamčio kanonik Juraj Dumbović, očito rođak jer je rodom iz Lekenika. Kroz kolegiju u Beču prošlo je 5 Dumbovića rodom iz Lekenika, župa u Peščenici. Juraj, Andrija, Blaž, Pavao, Nikola i Petar. Juraj i Blaž su bili kanonici, Andriju sam našao kao župnika u Svetom Šimunu u Markuševcu, Nikolu u župi župnika Svetu Ivan i Zelenu. Za Pavla i Petra nema traga među svećenicima, dok je najmlađi Ivan Krstitelj Žigmund
Dungović bio zaređen u Vrhovčevo vrijeme 795. godine i kasnije naslijedio Nikolu Dungovića kao župnika u Svetom Ivanu Zelinu. Tu se vidi cijeli sustav školovanja, baš recimo iste turopoljske župe Peščenica. Imate Levačiće, pa Dungoviće, pa Severe i zaselka Severije. Jedni druge pomažu, školuju, jamče da idu van na studije, da nauče dobro jezike, da dobiju izobrazbu. I takovi ljudi su onda bili nosioci reformi i obnove u Zagrebačkoj nadbiskupiji i na oslobođenim teritorijima od Turaka. Blaž Dungović je također završio nauke u Beču i Bolonju. Bolonji pokazao se izvrsnim pastoralnim radnikom u Ugrovcu i Požegi, dok je zagrebački biskup Franjo Pauzi išao u gradnju današnje Požeške katedrale i postavljao pastoral na jednu višu razinu. Bio je od mladosti izvrstan, pa tako i kao kanonik u raznim službama do smrti u 65. godini života 1787. godine, dakako bio je rektor i u Beču i u Bolonji. U sedmom poglavlju imamo autorov rod koji je napisao u povodu 300. obljetnice smrti hrvatskog velikana polihistora Pavla Ritera Vitezovića, upravo pod vidom njegove veza sa Turopoljem. Uz prikaz životnog puta i djelovanja opisuje se Vitezovićev susret s hrvatskim banom Nikole Merdenijem 683. godine u njegovoj kuri u Obrežu Turopolju, gdje je na objedu bio s njima i grof Nikola Zrinski. Ovdje nalazimo i niz zanimljivosti o Vitezovićevu radu i u njegovoj tiskari. Posebno je bio povezan s grofom Franjom Ivanovićem iz Čitarjeva. Želio je dobiti njegov posjed i dvorac u Čitarjevu nasljedstvu pod uvjetom da vodi skrb za njegovog bolesnog sina, koji je bio zadnji odvjetak te obitelji za mladog grofa Ivana Joakima Jonatana Ivanovića, kojega je ujak biskup Stjepan Selišćević 701. imenovao zagrebačkim kanonikom dok je bio na prvoj godini studija teologije u Rimu, ali se razbolio i vratio kući, nije bio zaređen za svećenika. Umro je kao kanonist 38 godina života, 728. godine. Vitezović je imao veliki neprilika u 1706. godine, kada mu je na Griču izgorjela njegova velika kuća, trokatnica, gdje je bila i njegova tiskara. Upao je u novčane poteškoće. Kaptoli kanonici su se također bili u protivi s njim da on dobije skrbništvo nad bolesnim kanonikom Ivanovićem. Sabor mu je 709. 16. prosinca oduzeo tiskaru. Turopoljski komeš Ljudevit Vagić, Ivanovićev rođak, podigao je protiv njega parnicu i ne samo to, nego ga oružanom silom izbacio iz posjeda i borca u Čitarjevu. Vitezović je tada gotovo izgubio život bježeći iz posjeda kojim je car Josip I zakonito dodijelio. Kasnije Vitezović živio u Beču do smrti 21. siječnja 713. Potanko se opisuje sve bolne okolnosti i njegova života i njegove smrti, kao i pisane ostavštine. Osmo poglavlje donosi uredbu bana Josipa Esterhazija iz 1735. godine, kojom se određuje točan način izbora časnika turopoljskih, odnosno poglavarstva plemenite općine o blagdanu Svete Lucije. Tekst je pisan po zaključcima na latinskom i 18 točaka na hrvatsko-kajkavskom jeziku, nalazimo ga u transkripciji u cijelosti ovdje. 9. i 10. poglavlje je posvećeno Isusovcu Juriju Kavdeliću, rođenom 609. godine u selu Kuće, Župa, Sveti Juraj, Starim Čičama, danas Vukovina, koji je bio profesor i rektor, djelovao u Isovačkom kolegijima u Varaždinu, Zagrebu i Trnavi. Zaslužan je što je Varaždinska gimnazija, što nije bila premještena u Ptulj. Zagrebačka gimnazija uzdignuta je na stupanj Kraljevske akademije, a 23. rujna 1669. izdao je car Leopold poznatu povelju kojom je toj filozofskoj katedri dao privilegije kakve imaju dotadašnja sveučilišta u Habsburškoj monarhiji. U ovom radu nalazimo odjeke
opširne Habdalićevih dijela u kroatističkim i slavističkim proučavanjima tijekom 19. i 20. stoljeća od Tomaša Miklošića, Ivana Kukuljevića Saksunskog, Vatroslava Jagića, Branka Vodnika preko Vjekoslava Jakušića i Vladoje Dukota do Isusovački mu suvraće Miroslava Nina i Ivana Fučeka i drugih, pa dalje do prve monografije o Habdaliću od Zvonimira Bartolića 1985. godine. Dakako, u 10. poglavlju je riječ više o Habdaliću kao najvažnijem i najplodnijem kajkavskom piscu 17. stoljeća, odnosno o njemu u svjetlu njegova djela Zrcalo Marijansko iz 1662. godine, što analiziraju odreda već ovdje spomenuti pisci uz jezičnu i stručnu analizu. U 11. poglavlju riječ je još o jednom Turopoljcu, a to je poznati isovac Juraj Mulih, rodom iz Krašća, Župa Odra, u široj javnosti poznat kao pisac i kao pučki misionar, prosvjetitelj i propovjednik među Hrvatima u Hrvatskoj, ali i među gradišćanskim Hrvatima. Promicatelj je škole na narodnom jeziku, živio i umro na glasu svetosti, o njemu je uz druge pisao i naš isovac još živ, Ivan Fuček. Ovdje je riječ o Mulihu i od njega napisanom najstarijem bontonu na hrvatskom jeziku. U prvoj cjelini Mulih upućuje roditelje kako se trebaju odnositi prema svojemu djetetu od njegova začeća pa do njegove odrasle dobi, ukupno 28 pravila. Druga cjelina spomenutih regula odnosi se na dužnost vjeroučitelja prema djeci svojim govorenjem i svojim vladanjem u 12 pravila. Treći dio Mulihovih pravila jesu pravila lijepog ponašanja, za koje se može s pravom reći da su prvi bonton na kajkavskom pa i na hrvatskom jeziku uopće. Dr. Jendrih je u većini radova ili poglavlja ove knjige posvetio najviše prostora stručnoj jezičnoj analizi. Osim toga, u poglavljima gdje se govori na izvornom kajkavskom jeziku donosi riječnik za mnoge riječi kako se danas izgovaraju, odnosno što danas znače. U završnici knjige nalazimo obimnu literaturu, bibliografske napomene iz kojih vidimo u kojim je prigodama i u kojim stručnim publikacijama i zbornicima su pojedina poglavlja već objavljena, te kazalo imena, bilješka o autoru knjige i sadržaju. Evo, nešto smo čuli u ovom pogledu u knjigu, a još više možemo pročitati i doznati, stoga uzmi i čitaj. Hvala na strpljivosti. Hvala lijepa, evo dobro u pozivu. Ovo je bilo puno, puno više od predstavljene knjige, ovo je bila i ostatak povijesti, naše hrvatske povijesti. Gdje smo stvarno osvježili mnoge događaje, mnoge ljude. Iz toga 5-6 stoljeća duge povijesti, kako nam je to u ovoj knjizi predstavljeno. Svakako je zanimljivo da vidjeti da je Turopolje kao jedan uži do zagrebački prostor bio prožet sa ostalim hrvatskim prostorima u ono vrijeme, bilo po tim nekim događajima, bilo po ljudima koji su iz Turopolje potekli i izišli van, bilo pa po drugim ljudima koji su dolazili u Turopolje. Evo, hvala lijepa. Pa sad, premda bi je predao obilje duhovne hrane, pa bi zamolio samo da autora dr. Jendriha, da on nešto prigodno kaže o tom svom dijelu ovoj knjizi. Dobro, hvala lijepa. Hvala vama, dragi prijatelji, na ovom vašoj nadučnosti. Zahvaljujem, evo, drago Stjepanu, jer u ovom redanju, ja bih nazvao, povijesnih kamenčića, dakle, koja pripada Turopoljskoj povijesti kao jedna ogranica tih, evo ga, na toj ogranici povijesnoj poredanih tih kamenčića. Što reći nego da knjiga kao takva dobiva na jednoj većoj vrijednosti po tome što je
svako poglavlje popraćeno odgovarajućim ilustracijama koje se uklapaju u razdoblje o kojem je u poglavlju riječ, tako da danas čitatelji mogu vidjeti kako je, koje osobe su onda bile zanimljive iz toga doba, biskup pokoji, kad je reč o Hrvatskom poljubi u Beču. A ono što je možda najzanimljivije, to će biti zanimljivo s kartografske, dakle, povijesne dimenzije. Tu sam priložio dvije karte Glavače, Stjepana Glavača iz 673. Dakle, ovaj prostor Čuropolja, gdje je, to je zapravo prva zemljopisna karta Hrvatske, sjevernoga dijela, a ide dolje nešto prema Kordunu, ali gdje su toponimi bilježeni izvornim nazivom onoga doba, tako da je ona prvi izvor za toponime onoga doba. A na jednom sam mjestu priložio jednu kartu isto sa područjem Turopolja, Đakoma, Kantinerija, Davinjola, koja je tiskana u Rimu 690. I to je zanimljivo pratiti kako na toj karti, jasno, on je konzultirao i prijašnje karte, vjerojatno je Glavačevo vidio, ali kako su kod toga Talijana, topografa, razni toponimi zabilježeni, mi bismo rekli danas malo i smiješnom, pogrešnom obliku. Tako da, recimo, za kuće on piše okučo, okuco, okuko, kao ne, i tako. Na njih mjesta će se naći malo smiješni ovoga zapisi, što je zanimljivo. Stranac je, i oni koji su tiskali, kažu bili su stranci, i nije imao, dakle, izvornoga korektora za tu kartu. Molim, ono što bih želio još usput reći, evo da možda ne bude ovako pre štugo, ja bih, evo, što je taj Murić poznati Turopoljac koji je bio, dakle, i pedagog, vjerski pedagog, misionar, evo, književnik, najviše djela je napisao na kajkavskom jeziku, da malo osjetimo kakve su te njegove regule bile i s kakvim sadržajem upućene. Dakle, regule osebujne kreposti deteta, da se more dobro i Boga bojeći odraditi. Regula prva, da rado pobožno i čedno Boga molim, ne samo doma, nego i u crikve krećeć, ruke skupo držeć i ne pred salu na polu držeć. Regula druga, da je starešem i naučiteljom brzo i dobrovoljno poslušno, a nigda tvrdokorno i neposlušno. Regula treća, da tadbenem načinom, otajno, niti očivesto, najmenše stvari ne vzeme, ne samo od druge, nego niti od svojega, svoj stareše, ako se ovdje nauči, hoće potnam i drugdje. Pa ako doma stareše bude nekaj hrao i tako da. Pa to ga bi naviku uvelo, pa to će hrvati bez prije i dalje. Regula četvrta, da rado i mirno doma prebiva, da se po ulicah ne klati, niti onda ne prokšuje, to je ono, gluposti i stvar, nego doma kaj dobra posluje. Regula peta, da se od zle preveć manite djece, zdaleka u gimlje, a s kakve bi se rado pajdaši, tako bude. Pa to je danas, vjerimo. Roditeljski odgoj. Roditelji su, kaže, daj reći, roditeljski dom je prvi dom gdje se odgaja dijete. Međutim, vidite što je, ma ne, s kim se dijete druži, ono će tako biti. Pa to je danas. To je danas. Pa tak je, pa to je to bilo. Ali evo, on je uputio, pazite, roditelji. Regula sedma, da ne samo pred starešem, koji se rodi u svojim doma, nego i da sam, ar gospodin Bog javi čuvar, dobro vidi, tak s pametno govori, pošteno čini i čedno hodi, da od ljudi hvalu i od Boga plaću zasluži.
osmrljivna, da se trsi u svoje dobrote i u strahu Božjem stalno obstati i da se najmišljega greha mrlije očuva, da znači i od pogibeli greha da se ogibe. Ako bi se pak pripetilo gospoda Boga zbaltuvati, znači uznemiriti, vrediti, da se požaluje i pokorušći njih, da ne ostane za drugi svet. Tako dalje, ne. Recimo, ovo je zanimljiva regula peta, ali to su regule roditelju i naučitelju. Popolodan, naj se ne pusti u igru, to je 18. stoljeće, 742. leto. Spadite se. Popolodan, naj se ne pusti u igru, niti u pogibeno pedaštvo, nego se naj kalja u crikvu, a potom doma naj nekaj pobožnoga moli, ali popeva, ali čteje, ali piše, ali se uči, ali kad drugoga poštenoga, čerastovitoga opravlja, da nečisti duh nikaj ne opravi, kada dete u poštenom poslu najde, ali da učitelji govore, da ki nema, da ki nema posla, hoće mu ga na skorom nečisti duh dati. I ako se dete u svojoj mladosti nauči skrbljivo i posledno živeti, tak sigdar bude rano posluvalo, a nigdje se vsema ne bude manguvalo. Manguvalo znači biti bez posla. Ja ću staviti na marginu jednu pripomenu, ali ima nešto u tome. Reći ste, joj, gdje su ta vremena? Pa znaš, stari ljudi vole pripovedati sa sela kako su i roditelji priučili, kako su toga divali. Pa zapravo, to je istina. Jer ako se dijete kod kuće ne uči poslu raditi, međutim, danas je upravo to. Da djeca nemaju što kod kuće raditi i da ih se uopće ničim ne upućuje da kod kuće nešto priuređuju za svoje, za svoje. Ne možda sva, ali većina je tako. A što su regule dvorjanstva? To je ona lijepa, uljudna, evo, način ponašanja. Dao je najprej jednu opću napomenu, mulje. Regule dvorjanstva, koje bude osnovito znati i udržavati, da se ne samo dete, nego i starešnji čovjek pred Bogom i pred ljudmi more dostojno i pošteno držati. Jer zarad svojega lijepoga držanja od Boga plaću, a od ljudi hvalu i preštimanje dobivati. I kaj se ovdje govori kako muškom spolu, to se more prilagoditi i ženskom. Ovo je većinom kao ono za dečkice, tako dalje, ali je to zapravo i za ženski spol jedno odmah primjeno. Ono, kako se ujutro treba odmah križiti Boga, moliti, tako dalje. Ali jedna je interesantna držanja u društvu drugih, tovaruštvu drugih. Jer svjetlo je govorenje držanja bude tako da po njem ne samo većega, nego takajša niti menšega ne zbatuješ. Dakle, tako se odnosi da budeš, da nećeš nikoga povijediti. Ni maloga kao dijete, a niti stari. I tako. Dalje, jedna je držanje kod stola kad se dvori. Dakle, to bismo rekli da je to za naše buduće konobare. Jer mladići su, evo, koji su bili recimo na Gornjem gradu u gimnaziji, bili su i plemičkog roda unutra i tako dalje. Ti će dječaci doći danas u svoj plemički okoliš, okruženje, pa će ih se možda htjeti uposliti da recimo kod gozbe bude oni koji će dvoriti ili bilo gdje drugdje na kakvoj drugoj gozbi. Onda su tu ta pravila kako će oni lijepo se dvoreći tu gospodu i druge ili možda čak i na biskupskom dvoru, kako će se morati obnašati. Ili kad si za ruk mivanje u vodu donesel, ruke polejao i stol se primehnu, onda ova obdržava. Sad slijedi cijeli popis čega se sve. Ili kad dvoriš, ne očešaj se, ne rakaj, ne kašlaj, nego se kaj najveć moraš zdrži, te ruke čiste i da službu gotove drži. Znači to je jedan element.
Evo tamo, no, sve i tako dalje. Da, ono što se i danas događa, tako i dalje. Vrlo, vrlo zanimljivo, stvari. Držanje pri stolu se dečega. Pa oni ljudi koji su kod stola lijepo sede, ima 21 pravilo kako se treba lijepo držati i tako dalje. Za spavanje idući, tako dalje. Znači, taj Bulih je doista bio redatelj u pravom smislu riječi. Dakle, knjiga je, zahvaljujući tadašnjem uredniku godišnjaka Velike Gorice, letopis grada Velike Gorice, Drago Vukovec koji je taj letopis uređivao, jednostavno zamolio me da će u tom letopisu objaviti radove koji su vezani uz tu rovu. I molim vas kad jedan impuls, jedna poticaj, gdje sam ja evo pronašao tih malih, te male kamenčiće i to sam s veseljem radio i pisao jer sam znao da je to upravo nešto, jedno novo svjetlo na turopolsku povijest, na dio turopolske povijesti. A onda sam znao i za Vosovskoga njegove radove o Turopolju, evo zato sam to duhovito, kako Stjepan kaže, u predavnju napisao, rekao pa je moguće da još ima nešto novoga. Vlašovski je Emilije najveću, najbolju povijest Turopolje napisao, pa tako. Prema tome, evo, to je jedan mali doprinos, jedna mala obrvica turopolskoj povijesti, pa mnogi će reći ima li unutra vrijednosti ili nema, evo, ja vam zahvaljujem. Hvala lijepa. Hvala na ovoj riječi, hvala narastu, hvala na darovanju knjizi, jer je to sada zajednička vrijednost prema kojoj možemo svi posegnuti i koristiti se njome kad god bude neko treba nešto za Turopolje. Naravno, to se na Vlašovsku se isto povijest događa, pa ne samo i ovaj dio koji je zajednički Vlašovskom i Avezu, nego i pod Vlašovskom se može pisati povijest, a to će opet neki drugi raditi. Evo, zahvaljujem ovako, a sada, ako netko ima kako pitanje našim predavačima, izvolite uputiti za još bolju, još veće tumačenje ili neko osvjetljenje. Izvolite. Ja sam mislim povijest učio, ali ovog nisam znao. Kako to lijepo čuti. Osobito ovaj naš kajkavski originalni u kom smo većina nas ovdje rođeni, ne znam. Nije to naše narječ, odnosno sad se to govori književni kajkavski jezik. Hvala vam. A ja bih pitao o toponimima. Gledajte, Turopolje, nije li to Turopolje, Turčin, Turković, prezimena, znate koliko ih ima? Izvodim sam neke, Turk i tako da, imali smo prezimena. Kako to? Mi smo protiv te turske, 500 godina su bili skoro iznad nas. Ne? I kako se to u naš hrvatski jezik utkalo? Evo, točko. Turopolje, nije Turopolje Banovina. Proma ću reći, to je po naziv, po govedu koje se zvalo Tur. I onda polje gdje je to govedo pasi. I to je polje za pašju toga goveda. Turopolje. Turovo polje. Gdje se ta goveda pasu, jedna posebna paskina koja je tako... Turković je došao od Turaka, iz Roksta možda Turskoga izveden, došao ili se je evo tu preobratio recimo. Ne, prešao sa okupiranog turskog područja, pređe na ove. To su svi ovi predaci. I baš prezime Turk postoji čak isto. Nešto vezano svi da su u turskom neki u Europski mogu biti dominaciju, pa onda to kao mogao biti naziv špicname ili naziv. To nije bio pisati šta. Više od naziv. Izvolite dalje. Ima još neki doprinos, evo. Ovo ne bi bilo pitanje, nego samo jedna konstatacija. Prije mjesec dana je pater Fuček u Đurđevcu slavio svoj dijamantni jubilej.
svećeništva i 70 godina Isusovačkog redovništva. I na toj misiji je bilo pred crkvom prodano 400 knjiga Patra Fučeka o Mulihu koje on je napisao. To je išlo zato što je cijela bila 20 kuna, pa su svi tamo, jer je u tom kraju bilo Podravina koja je isto kaj Kavština, pa je vjerojatno to razlog. Samo ovako jedan da dam. Je bio dobar poslovni kodeks. Ja sam bio na tom pa zamirio kako su ljudi masovno cijeli zakljeni, cijeli Đođeva se došli. Ivan je tamo i zelo na kraju doma. On je domaći tamo. Je, on je imao tamo i mladu misli, ja sam već domaći čovjek. Je, on je vrlo zaslužan za proučavanje Mulika. Molim vas, on je 1971. godine u Matičinom komu prvi počeo pisati o jednom, evo vidite, tom nabodnom dijelu Crcu Marijanstva. Što bi se rekao, vidiš, još je bila ovoga, da, i to je bilo proliče već. Ali evo, godine se, da je otvorio. Evo, gospođa, pa gledajte. Prvo redu, zahvaljujem vam na takvoj opširnoj knjizi koju nam dr. Kožul tako detaljno pokazao, a mene bi kao profesoricu posebno zanimalo te regule pedagoške, gdje ste vi to sve pronašli i mislim, velik osjeća se da ste se puno truda dali, koliko dugo ste to uopće radili. To je cijeli. Pa nije cijeli život. Ako se gleda kad su poslanci nastavili, kroz 10 godina je izlazio taj retoknis za Veliku Goricu, onda je to tijekom sa svake godište je bilo priređen jedan članak. A lista ti valja, ali svako koji se želi baviti starijom kajkopogledosti, mora ići na izvodne knjige i tamo se to pronalazi. Te regule su u Mulihovom poslu apostolskom prvi put objavljene. Poslan apostolski, znači to je bila knjiga za, namijenjena za misionarenje, dakle, što zapravo unutra je. To je onda sadržaj i katekizma, i onda to je na kraju priloženo kao jedan podatak za ponašanje. Jer prvo što je su ljudi kuće dobili taj poziv, su mogli imati poziv apostolski ili svećenika je isto nabavio. I onda uz taj katekizam je došao i takav jedan evo prilog sa njim ponašanjem. Jer nisu svi morali to učiti, mogli ni otkud. A porijeklo toga Bordona se predmijeva tako to opet jedan francuski Isusovac napisao na francuskom, ovdje je to napisano ovdje i u Zagrebu 1740 neke ili koje prije, objavljeno na latinskom, a onda je Murih vidio, latinski ne znaju mnogi po zagrebačkoj biskupi. Ako znaju ovi gore džaci koji su Bizantiju pohađali, ajde je dobro, ali onda je vidio, pa čekaj. Lijepo ponašanje treba doći pred oči svakom čovjeku u obliku knjižice. To se zapravo za ovaj predavanje. Evo, ja bih u to smislu još pojasnio. Dr. Jendrik je vrlo marni istražitelj i u našem biskupijskom arhivu i u metropolitanskoj knjižnici i u trezoru nacionalne svevišnje knjižnice i dan moće prka te stare rukopise, to je dakle bio nebiskon, ali hoće to znati, ako neće izvući na svijetu dana, tako da dr. Jendrik je mnoge te stare knjige pripremio u pretisku i evo danas su nam opet onda pristupašne i mnogo pogledajte u svijetu dana. Lijepo, hvala. Znate, ja ću sad Turopolje baš danas za stolom, jedna sjedi žena, starica, i kaže o Turopolju, kako one lijepo pjevaju na televiziji i tako sve. Evo je meni žao da ću danas vjerojatno čuti i hvala vam lijepo da sam to čula, jer ne znamo, znate, ne znamo. Evo kažem, osvijetili ste sve stvari. Ima još neko? Evo samo pitanje, jedno pitanje, zanima me. Da li je inspiracija Ferncornu za pred katedralom Gospu bila Amalija Kušević koja je bila plemkinja iz Turopolja? Ja, to bi bolje znači. Ako je bio simpatije prema njoj, a zašto ne?
Pa ja znam, ja znam, čitam samo, ali... Ljepota je uvijek ljepota, koji je za ljepota cijena. Reci nam ti o tome, je li to to ili nije? Pa, izgleda da se radi o tome da je Fenkon imao simpatiju. To je bila udata plemkinja koja je bila u... Jasno, Turopoljci su Mađaroni bili u 19. stoljeću, ali... Stupajmo ne bi negro. Nećemo. Hoćemo kad budemo proučavali Fenkonove spomenike u Zagrebu. Motivi za izradu Fenkonove spomenike. Pa, inače, ja sam historičari znaju da svi umjetnici imaju neke likove predobre. Kao što kad idemo na Bistrici, na Križni put, to su sve radili naših umjetnika koji mi ih poznamo. Pa jasno da ćete na, recimo gore na Raspeću kod Svetog Ivana, evanđelista uz Raspetom, da ćete prepoznat Kuharićevu staturu, ili ćete prepoznati Salačevu staturu ili Šetrovu staturu. To je umjetnici, to su naši umjetnici 20. stoljeća, od Brace koji je još živ, pa do, hvala Bogu da smo ih imali, i pokojni kanonik dr. Imandija koji je bio šef katedre za povijest umjetnosti na našem fakultetu. On je s njima surađivao i doista je postavljen kvalitetno Križni put Marije Bistrički, upravo s toga jer su radili vrlo kvalitetni naši umjetnici koji smo imali u 20. Prirodno da umjetnici imaju uzor lijepe muškarce i lijepe žene. To je jasno, tako. Dobro. Evo, pa bi ja zaključio ovu vašu večerašnju večer ovdje, na ovom mjestu, zahvaljujući autoru, da Igoru, predavaču, predstavljaču, dr. Kožulicima, vama koji ste sve djelovali i slušali. Pozivam vas na sljedeću knjižnu večer za dva tjedna, pa će doktorica Kneza Sabo govoriti o biskupu Josipu Juru Strossmayeru. Ako netko nema tu pozivnicu, može se tamo na stol uzeti kao podsjetnik za sljedeći puta. I pozivam vas sad da ostanemo na druženju uz biće i kolačiće dalje, pa da možemo izmijeniti svoje misli. Hvala lijepo.